Bravo, svaka čast, a moj gost Semir Osmanagić je već ušao u studio. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošao. Baš mi je drago da si ovde. Znaš šta, i sve vreme razmišljam, pošto pričaš stalno o tim piramidama i govoriš da je to napravio neko koji je bio svesniji od nas i mnogo napredniji iz onih civilizacija i da to jesu pojačavači energije, ali je trebao da ih napravi neko ko je znao ceo taj sistem, imao tu nauku iza sebe, a potom ionizujući zrak kroz koji prolaziš kroz one svoje tunele i sad ti takav si došao ovde kod nas u studio i ja sad razmišljam, pa kakav sam ja u odnosu na tebe? Jel ima neki unutrašnji potencijometar da se ja podesim da budem na istom nivou? Ima, samo izađeš u prirodu i onda se vratiš na frekvenciju prirode. Da. Priča o piramidama, kako nas uče u školama, su zapravo bajkice za malu djecu. Piramidama mi moramo u 21. vijeku pristupiti sa naučnim argumentima, sa aparatima, sa mjerenjima. Ono što smo mi pokazali to je da piramide zbilja pojačavaju energije. Riječ energija se puno upotrebljava, ali za nauku energije mogu biti elektromagnetizam, električno polje, magnetno polje, ultrazvuk, infrazvuk, organska energija i to je sve mjerljivo. Ako je mjerljivo, onda je naučno dokazano. U slučaju bosanskih piramida mi mjerimo elektromagnetizam u podnožju i na vrhu bosanske piramide sunca zračenje je 50 puta snažnije. To znači da piramida pojačava energije. Koje energije? Ispod piramide elektromagnetna ploča koja generiše elektromagnetno polje. Nadalje, kroz sami vrh piramide imamo električno polje. Odakle ono? Ispod piramide jedan podzemni vodeni tok, voda se kreće, oslobađa negativne ione koji su blagotvorni. Drugi vodeni tok, između dva nastaje napon, elektricitet. Piramida to uvlači i šalje tu električnu energetsku zraku kroz vrh. Nadalje, puno kvarcnog kristala kod mi nađemo kroz naša iskopavanja. Kvarcni kristal ima mogućnost da jednu vrst energije, u ovom slučaju elektromagnetu, transformiše u ultrazvuk. Imamo frekvenciju ultrazvuka od 28 kHz, to je frekvencija levitacije. Ljudi se osjećaju lagano kad su na piramidama i u tunelima. Tako da smo mi zapravo prvi u svijetu pokazali na naučnim pristupom i argumentima da piramide zbilja pojačavaju energije i možemo ih zvati energetskim amplifikatorima ili pojačivačima. I sad ne bi to ovdje ni toliko poprimilo tu notu, da ipak neki ljudi za koje se čini da vode računa o zdravlju i da ne dužim, znamo sve ko je Novak Đoković, ne odlazi stalno tamo da nekako se iščisti, nabustuje i načini od sebe boljeg ja. Ono što mi se čini da nekako tako i plasirate vi tamo priču da u stvari to jeste blagodet za život i za jednog čoveka. No ono što si mi rekao malo pre, ali to nije jedino mesto ovde i vrlo si sklon tome da pričaš i o iskopinama, zaostavštinama prošlih civilizacija na širem području naše bivše velike zemlje koje se zove Jugoslavija. Kulturno nasljeđe Jugoslavije ili Balkana je nemjerljivog značaja za svijet. U slučaju Srbije, recimo, prva kultura, prva kulturna oaza nakon kraja zadnjeg ledenog doba, prije 11.000 godina, bio je Lepenski vir. Prvi čovjek u Evropi se javio na Đerdapu. Dalje, prva civilizacija bila je Vinčanska civilizacija, ne Vinčanska kultura, kao što pokušavaju da podmetnu iz Beča, iz Berlina, Londona, već civilizacija. Prije 8.500 godina. Gdje? Evo ovdje u blizini, u ušće Save, u Dunav. Rekao si za tu civilizaciju kada su te pitali šta će da se dešava na ovim prostorima i je li moguće da opet, pošto ti si jedan od onih koji akcentuje da mediji sa nama rade šta god hoće i to jeste neko nasleđe ovih koji nas vode, a mi se pravimo kao da ih nema, ne političara naših svakodnevnih, nego onih iz vladara sveta, da je Vinčanska kultura ili civilizacija, posljednja civilizacija koja je imala vrednosti koje se nisu zasnivale na ovim, što bi se reklo, na nasilju, na osvajanjima, na nametanju volje, na dominaciji i kolonijalizmu. Upravo tako. Vinčanska civilizacija pružila se od Karpata na sjeveru do sjeverne Grčke na jugu, od Bugarske do kornje Tuzle, dakle Bosne i Hercegovine i Slavonije na zapadu. Niti jedan grad, uključujući Vinču, nije imao odbrambene zidove, nije imao utvrđenja. Šta to znači? To znači da se nisu bojali potencijalnih osvajača. Izbilja, jedino je Vinča imala metalurgiju, taljenje metala. Tek 2000 godina kasnije, kada ovom vještinom ovladavaju u Anadoliji, a kasnije na sjeveru i zapadu Evrope, formiraju se vojske. Jedan drugi set vrijednosti dolazi u prvi plan. Vinča, koliko ste spretni, vješti, sposobni, trgovina, usluge i tako dalje. Na jedan put dolaze upadi prvo sa istoka. Dakle, umjesto da svojim radom zarađujete i privređujete, na jedan put vi osvajate, oduzimate od drugog. I nažalost, taj sistem vrijednosti je još uvijek vladajući. On se danas ostvaruje kako? Kroz novac. Pogledajmo prije 2 godine. Korona kada je krenula, Fed je štampao 2 puta po 1900 milijardi dolara. Dakle, 3800 milijardi dolara. Taj novac nema uporište u ekonomiji, u privredi zemlje. Jer se ekonomija zapravo stiskala. Bruto društveni proizvod je padao. Dakle, vi možete zaštampati onoliko koliko vam je jaka ekonomija. Ekonomija pada, a oni štampaju dodatni novac. Šta je radila Evropska unija? Kroz Evropsku centralnu banku, čije sjedište nije ni u Briselu, gdje je izvršna vlast, ni u Strasburu, gdje je parlamentarna, već u Frankfurtu, gdje je sjedište Rothschilda već 250 godina, Evropska unija štampa 6.000 milijardi eura. A ne dozvoljavaju zemljama kao što su Bosna, Srbija, Albanija, Moldavija i tako dalje, da mi štampamo svoju valutu. Onda nam oni posuđuju svoje pare, daju malo i grantova da nam zamažu oči i tome slično. Prema tome, mi smo u jednom kolonijalnom odnosu i to se sve dešava kroz novac. Na ovim našim prostorima, evo, malo prije sam ti rekao da sam posljednja 2 dana obilazio nekoliko lokacija u Srbiji. Bio sam u nedelju na planini Povlen. Povlen, mali, srednji i veliki. Interesantno je da je mali, zapravo najviši, 1400 metara. Dakle, tamo su pronađene kamene kugle. I sad lokalni stanovnici kažu to su suze Kraljevića Marka, neki kažu to su okamenjeni svatovi, tako neke bajkice. Onda neko kaže, ma to su vanzemaljci donijeli sa sobom kamene kugle. Neko kaže đulad od 1 metar, mislim, svake besmislice. Onda geolozi kažu, to je vulkan pravio prije 150 miliona godina. Sve je to netačno. Kad vidite kuglu koja je perfektno obrađena, imate perfektan oblik sfere, površina glatka, a kad je uporedim sa svojim putovanjima, Kostarika, tamo su kamene kugle od granodiorita, vrsta granita, u zapadnom Meksiku od vulkanskog kamena, Uskršnje ostrvo od vulkanskog kamena, u Bosni i Hercegovini od pješčara, od krešnjaka, od vulkanskog kamena, od granita. Ne može se desiti da priroda različite materijale valja kroz vjetar, kroz vodu, da bi se dobilo perfektna sfera. Neko ih je obrađivao. I sad to rađa pitanja ko, kada, kako i zašto. Malo pre si ovako olako odmahnuo sa idejom vanzemaljci, a onda sa druge strane opet u svojim teorijama za koje sad više kad tako pričaš, jer ti ljudi pozivaju, izučavaš civilizacije kroz vekove, misle da postoje saznanja ka tome da možda nisu to ovozemaljske civilizacije. Ili, u stvari, kako da razmišljamo o tome kad kažeš to Kamilja, rekao si u jednom intervju tamo na Kostarici, prosto težina tih elemenata je tolika da nijedna ovozemaljska ili savremena tehnologija ne može da ih podigne. Upravo si, Kostarika, imate kamene kugle od granita, to je najčvršći materijal. Vi da biste danas obradili granit morate imati dijamantske alate. Ko je imao dijamantske alate 1000 godina unatrag? Tamo su bila 2 primitivna plemena koje ni danas nemaju tu mogućnost da to obrađuju. A ko je to uradio? Neko ih je obradio i napravio kuglu od 25 tona. 25 tona. Kad pravite kuglu, to je najteži oblik da ga obradite. Mi bi danas morali da imamo neki viljuškar ili bager, da nosite kuglu pa da ga obrađujete sa laserima i tako dalje. Ali neko ih je obradio. Ali to nije najdrastičniji slučaj. Na istoku Libana, u Balbeku, kad sam bio prije 15 godina, bio je blok od 1250 tona. U zadnje 3 godine su Njemci iskopali još 1450 i 1650 tona. Naša tehnologija, naši kranovi ni danas ne mogu da prenose te mase od više od 1000 tona, recimo na 1,5 km razdaljine, kao što su oni radili kad su pravili hram u Balbeku. Ali oni su tamo i bodu nam oči. Što znači da je neko imao mogućnost da na perfektne alate, obradu, transport i ugradnju. A onda se tek postavlja pitanje koja je bila svrha toga. Tako da ja ostavljam prostora da su zbilja neke druge civilizacije, možda nas i posjećivale. Možda najeklatantniji primjer, Uskršnje ostrvo. 4000 km daleko od Južne Amerike, 10.000 km daleko od Tahitija. To je jedno malo vulkansko ostrvo. Tamo imamo sve ove fenomene. One velike kamene glave, kamena tijela do ispod pupka, maoji. Tamo imamo megalitne zidove, kao što su u Peru. Tamo imamo kamene kugle i tamo imamo rongo-rongo pismo. Dakle, ove 4 stvari, one su morali imati neku evoluciju. Tamo te evolucije nema. Na obližnjim ostrvima, Mikronezija, Polinezija i tako dalje, nema ništa slično. Kao da je neko sletio, pravio te različite kamene oblike i onda odletio nakon jedne generacije. Ti kažeš da si pisao o nekim knjigama prethodno i da su ove neke agende i kroz te knjige mogle da se naslute. Pre nego što počnem da pitam ovo, ko nam ovo radi i zašto nam se ovo dešava od korone pa nadalje, hoću da te pitam, veruješ li u teorije i da li su to teorije zavere, da su ti neki koji ne žive na zemlji, u nekoliko navrata posećivali ovo i to se sada sve više i više spominje kroz oružje koje je sad prestižna stvar u ovom novoj svetskoj platformi, u nekom trenutku kod Amerikanaca, a u nekom trenutku sada u posljednje vreme kod Rusa, da su neke tehnologije koje su potpuno nezamislive u to vreme bile odjednom pridodate ovde, a sada u nekom smislu i sa druge strane postoji nešto što nije moglo da bude dostignuće savremene nauke. Pukovnik Filip Corso, jedan vrlo ugledni američki kontraobavještajac koji je 60. godina vodio njihovu kontraobavještajnu službu američke kopnene vojske. Pri dan kad je došao na posao, komandujući general ga odveo u njegovu kancelariju, pokazao jedan veliki metalni ormar i rekao, unutra se nalaze 1/3 artefakata koje smo dobili sa svemirskog broda iz Roswella. 1947. bila je kao jedna kosmička nesreća, jedna vanzemaljska letelica prema toj priči je završena na planeti i onda su 1/3 artefakata uzeli iz kopnene vojske, 1/3 iz vazduhoplovstva, 1/3 su uzeli iz mornarice. I Corso detaljno opisuje sve te različite artefakte, nije se znalo šta predstavljaju, koje je nosio u američke naučne institute i tražio da daju naučno objašnjenje tih instrumenta. Kad bi ga dobio, onda bi nosio u druge institute da ih pita da naprave jednu primjenu za vojsku tih instrumenta. I zaključuje u svojoj knjizi Day After Roswell, Dan posle Roswella, da je američka kompjuterska industrija, robotika, biogenetika, vještačka inteligencija, super provodljivost i laserska tehnologija svoj razvoj duguju upravo tehnologijama koje su dobili iz ove vanzemaljske letjelice. Pošto je tu riječ o jednom vrlo uglednom čovjeku, koji je od Drugog svjetskog rata bio u kontraobavještajnoj misiji u Berlinu, pa je onda bio u uredu između kopnene vojske i američkog predsjednika, pa je bio na čelu kontraobavještajne službe, pa je na kraju bio u uredu najstarijeg američkog senatora, koji je pisao predgovor za tu njegovu knjigu, Day After Roswell. To se mora uzeti sa punom pažnjom. Dakle, ne govorimo o novinarima koje su sad znate, nešto čuli, pa su preuličali. Ovo je stvarno jedan vrlo važan dokument. A shvateš da u ovom trenutku bit će puno onih koji će se reći, a ovo spada u red ravno zemljaša. Knjigu je vrlo lako naći i može se pročitati. Kanadski ministar odbrane u 2 mandata, Paul Hellyer, sad već ima 91 godinu, je pričao, pošto oni imaju jako blisku saradnju sa američkom vojskom, da je sa Amerikancima radio na tim tajnim projektima saradnje sa vanzemaljcima. I kaže da je on lično vidio 3 različite vrste vanzemaljaca. Dakle, to su već neki izvori koji imaju svoju težinu. Ima samo jedno pitanje. Za ono vreme je bilo i razumljivo. Pa kažu, jao, video sam, nisam mogao... Sad kad svako ima telefon i svako ima mogućnost da usnimi to nešto, sve ređe imamo situaciju da je neko zabeležio prisustvo vanzemaljaca kao tih nekih 47. 68. ili tih nekih godina koje su bile pre nas. U čemu je tu problem? Pa sad i da i ne. Recimo prije par godina u Moskvi su bili kao nekakvi leteći tanjiri koje su ljudi snimali sa svojim mobitelima i tako dalje. Međutim, pošto ako recimo postoje, ako nas posjećuju iz nekog razloga, ne žele da su javni. Što nam ne pomognu? Pa i tu ima odgovor na to pitanje, što nam ne pomognu. Zapravo, on nam pomažu. Ako uzmete neke od najznačajnijih proroka, recimo kao što je Edgar Cayce u 20. vijeku i neki drugi, svi su predviđali apokalipsu negdje oko 2000. godine. Međutim, to je bilo doba 90. godina prošloga vijeka kada su, još se uvijek živjelo u onoj hladnoratovskoj atmosferi. Izgleda da je u nekoliko navrata došlo do lansiranja nuklearnih projektila sa Aljaske prema Rusiji. Dakle, već se bilo otišlo na put bez povratka, dakle, s onim ključevima lansirali su, dižu se, dakle, iz silosa ti nuklearni projektili i onda kao da ih je neka viša sila zaustavila. To su opet, recimo, vrlo interesantne priče neki od viših američkih oficira iz ovih silosa koji to pripisuju nekoj razvijenijoj civilizaciji koji su htjeli da nam daju još jednu šansu. I još jednu, i još jednu. Ajmo sad od ovoj razvijenoj, nerazvijenoj civilizaciji našoj. Ko su, kad su te pitali i ta korona, pa i ovaj sad rat, i kad te pitaju ko su ti ljudi koji vladaju svetom, stavio si ih pod dva nivoa. U jednoj od mojih knjiga koja se zvala Piramida moći na planeti, prije 25 godina, kada se nije pisalo toliko ni o elitama, ni o masonima, iluminatima i sličnim, ja sam vrlo precizno secirao ko zbilja vlada svijetom. I ono što mi danas i znamo, to je recimo finansijski gledajući, dva najveća investicijska fonda u svijetu su BlackRock i Vanguard. Najveći vlasnik Microsofta nije ni Bill Gates, ni bilo ko od zaposlenih, već BlackRock i Vanguard. Najveći vlasnik Facebooka, Instagrama, Amazona, svih najvećih korporacija su upravo ovi investicijski fondovi. Najveći vlasnik AT&T-a, koji je u stvari najveća američka informatička korporacija, su upravo dva investicijska fonda. A onda oni ispod sebe zapravo kontrolišu sav korporativni svijet, dakle sve industrije, uzmite naftnu industriju, industriju čelika, uzmite informatičku industriju i tako dalje, sve medije, dakle CNN nije neki javni medij, on je privatni medij koji uvijek govori ono što njegovi vlasnici žele da ljudi čuju. I svi ostali, ABC, CBS, NBC, čak i American Public Radio i televizija, tako dalje. Dakle, vi vidite da u stvari privatni interes kontroliše u potpunosti sve resurse. I tako idete prema vrhu. 2008. 2009. dok sam živio u Americi i jedan poslušam u julu mjesecu na CNN-u kažu da slijedi velika recesija u Americi i čitavom svijetu. I sad gledajte, od 2002. do 2008. je bio period ekonomskog buma, prosperiteta. Tad se je činilo da će to trajati vječno. Ljudi su imali novca, putovali su i tako dalje. Sada kad sam to čuo, to mi se učinilo čudnim, kako oni znaju da će doći. Međutim, sljedeći kvartal, sljedeća 3 mjeseca zbilja bilježi se pad brutodruštvenog proizvoda. I ponovo sljedeći kvartal pad brutodruštvenog proizvoda i kad imate 2 kvartala u padu, to vam je recesija. Da li su oni to pogodili? E, onda kad malo istražujete, onda shvatite da se svake godine u Švicarskoj 12 najvećih svjetskih banaka, dakle Bank of America, Chase, Njemačka, Japanska i tako dalje, sastaju i dogovaraju šta će da rade sa ekonomijom. Ako podignu kamatne stope, onda velike korporacije ne uzimaju kredite jer im je kapital skup. Ne pokreću velike projekte, bez velikih projekata ne naručuju materijal od srednjih firmi, srednje firme ne naručuju od malih i dolazi do velikog otpuštanja, velike nezaposlenosti, odnosno recesije. Oni su bili dogovorili da će ekonomiju u potpunosti da zaustave, da dovedu do velikog broja nezaposlenih, da unište srednju klasu. Zašto? Kome to odgovara? I kako to bilo kome odgovara? Zašto bi nekom odgovar? Sad, ovako oni razmišljaju. Oni razmišljaju, nama ne odgovara da imate srednju klasu. da imate ljude koji su zadovoljni, da imate ljude koji su sretni. Nama, normalnim ljudima, tebi, meni, ovim našim muzičarima, ljudima u studiju, nama ne treba puno da budemo sretni i zadovoljni i ispunjeni, sadržajni. Neka plata, normalno možete da živete, pa neki odmor, pa godišnji, pa Grčka, pa Antalija, pa nešto, jel? Piramide. Pa piramide. Dakle, ne treba nam puno. Na jedan put, ovdje vi bukvalno vidite da srednja klasa se potpuno počela brisati. I onda mi je bilo jasno da je to 2008-2009, ta velika recesija, bila projekat. I koja je bila u stvari uvod u jednu malo širu priču. To je bio jedan element gdje oni pokazuju da mogu u potpunosti kontrolisati ekonomiju. A šta su htjeli da pokažu? I da li misliš da su htjeli da pokažu nešto sa koronom? Sa koronom imamo iz druge oblasti, iz oblasti medicinskog establishmenta, iz oblasti ljudskog zdravlja. Čovjek je nekako najosjetljiviji na zdravlje. Prvo, vaše zdravlje, drugo, zdravlje vaših partnera, porodice, ukućana. Svaki ima nekog koji ima neki zdravstveni problema, pogotovo zbog načina života kojega živimo. Tako su udarili tu u jednu slabu tačku i oni su u stvari čitav socijalni sistem prilagodili tome da stvar da ne priča, da te ne zabrane ovu emisiju. Neće niko da zabrane emisiju, zato što razmišljamo o tome i... Malo prije sam slušao vašeg ovog gosta prethodnog, on kaže, kroz koronu ljudi se zbližili, porodice se zbližile. Ma kako se zbližile? Nama nameću koncept socijalne distance. Samo da ovdje napravimo ovo. Rekli smo da i oni i ja smo tražili meru. S jedne strane je činjenica da su se porodice upoznale među sobom u tom. Sa druge strane je napravljena velika distanca između i podnaki. Ono što sam čuo baš u tom intervju, neke zdravstvene preporuke su prerasle u zakone i onda su nekako distancirali ljude, zatvarali ih. 256 dana u Australiji bili u lockdownu, što potpuno nije normalno. Strašno, drakonske mjere. Nama nameću termin socijalna distanca. Medicinski termin treba da bude fizička distanca. Ja znam prije, kad imate gripu ili nešto, vi ne odete kod roditelja da im ne proširite gripu. To je fizička distanca. Socijalna distanca je sociološki termin. Ja sam doktor sociološke nauke, sociologije i historije. I ona znači da vam je svaki čovjek potencijalni neprijatelj. Dakle, aha, on možda ima koronu. On bi mi možda mogao naštetiti. Dakle, udaljavaju nas jedne od drugih. Okej da mi, ali da odimo samo na Dorčel, možemo na trenutak, pošto pada kiša, tamo je Đorđe Đoković. I javlja nam se sate pred turnira, a pretpostavljam da si ti... Još uvijek je kiša, ali ne sme... Evo, šta smeta kiša? Jedno fenomenalno televizijsko lice, tirkizno plava boja u pozadini, crveni mikrofon, dobar sagovornik. Ma gde imamo problem? Saro, izvoli. Dobar dan, Boško. Evo crveni karmin. Rekao si da se sve informacije po lošem vremenu bolje podnose uz crveni karmin. Sa mnom je danas najmlađiji, što bi Aleksandra Jeftanović rekla, najlepši iz porodice Đoković, Đorđe Đoković. Pada kiša, Đorđe, kakve su prognoze za danas? Joj, pre svega hvala Aleksandri na komplimentu. Bilo mi je jako lepo kod njih u emisiji. Što se današnjeg dana tiče, ne bi da zvučim previše kao meteorologa, ali evo vidimo, jako je kišovito, jako je hladno. Nažalost, moramo da čekamo da kiša stane kako bismo nastavili sa mečevima. U zavisnosti od, da kažemo, trenutka stajanja kiše, ćemo da vidimo kako će raspored izgledati. Vrlo je velika verovatnoća da ćemo neki meč pomeriti na teren broj 1 sa strane, kako bismo imali i Novaka u nekom rasporedu što pre. Naravno, svi mogu da prate preko našeg Instagram naloga, tu ćemo izveštavati čitavu javnost o rasporedu za današnji dan. Od juče kada smo radili ovde uključenje, svi željno čekaju Đokovića i gde baš danas da padne kiša. Kažite mi, kada stane kiša potrebno je neko vreme da se obezbede tereni i za to vreme će naši gledaoci i doći. Jeste, prošle godine smo imali jako mučno, ali na kraju krajeva dobro iskustvo što se tiče kišnih dana, da kažemo mokrih terena. Ove godine smo unapredili naš sistem. Onog trenutka kada stane kiša mi otkrivamo ove terene što su prikrivenici radom i treba nam nekih 30 do 45 minuta maksimalno od trenutka stajanja kiše do početka meča, izlaska igrača na teren. Tako da, eto, svi će navijači naravno biti obavešteni o svemu tome, ali mi ćemo da se potrudimo da spremimo terene što je pre moguće i naravno da očistimo tribine kako bi navijači mogli da sede na suvom. i ukoliko danas nestane kiša, svi mečevi se pomeraju, je li tako? Samim tim očekujemo i zatvaranje turnira dan kasnije u ponedeljak. Ne, finale bi trebalo da se igra u nedelju, kako god, jeli? Onda bi se mečevi igrali 2 meča u danu, što je opet jako mučno za igrače, ali ono što je sada, da kažemo, na nama jeste da vidimo i da komuniciramo sa meteorolozima. Nama su javili da će oko 1:15 da stane kiša, 1:30. Nadamo se da su tačni, nadamo se da će da tako i bude i da ćemo moći već oko 2:30 da nastavimo sa mečevima. Kolege mi kažu da, evo, najnovija prognoza danas oko 17 časova da će stati kiša, nadamo se da će biti tako. Nama su rekli malo ranije. Nadam se da je ova naša tačnija. Iskreno, ako bude oko 17 časova, to nam komplikuje jako puno stvari, ali mi ćemo se truditi da završimo mečeve danas, što zbog rasporeda, što zbog publike. Naravno, žao nam je što je ovakvo vreme kakvo jeste, žao nam je što je ovako hladno, ali to je u stvari jedina stvar na koju mi stvarno ne možemo da utičemo i eto, možemo samo se nadamo toplim danima. O tome si baš i pričao kada si bio gost u studiju i kako ste prošle godine imali problema i sa kišom i sa snegom. Ja se nadam da će ovo što pre da stane. Đorđe, hvala ti što si bio moj sagovornik za Kec na 11. Boško, dakle, čuli smo kišovito, nadamo se svim silama da će ova kiša što pre stati i da ćemo danas gledati Đokovića. Studio? Da, mi se takođe nadamo, ja mislim da se i Semir nada da će vidjeti Noleta na terenu. Hoće samo da kažem, čak i malo da se smanji intenzitet kiše, pa šta fali? Nikome to ne može da smeta. Tako da, eto, želimo da ipak prognoza bude takva da se meč odigra danas, pa da lepo uživamo i na Dorćolu se uvek uživa, ali uz fantastičan vrhunski sport. Hvala, Saro. Eto, vraćamo se ovde. Pa nekad prognoze nisu takve kakve očekujemo, ali nije strašno ako pada kiša, samo da ne bude ovako jako. Počeli smo da pričamo ovo i evo ja sad, ponekad kad nas život dotera do tog nivoa, da počnemo o svemu da razmišljamo i prebiramo, jer nas neko tera. Kad kažem neko nas tera, nekad je za naše dobro, ali kad je previše, onda dajte da i ja odlučim šta je za moje dobro. Ako ja ne vidim, kako se onda dešava? Nemoguće je, evo sad, ali nemoj da shvatiš kao nikakvu opasku ili kao nešto, kako da drugi intelektualci isto to ne vide ili vrhunski znalci ili profesori, doktori nekih nauka. Najčešće konformizam za neke sitne probitke, dakle za neku poziciju, za malo veću platu, za neke druge usluge koje se rade, oni jednostavno ostaju na margini, ne javljaju se javno i to je vrlo tužno. Oni barem imaju pristup informacijama, a pogotovo danas. I da se ne javljaju javno, to je ono što je, pa ja bih rekao čak i sramno. Ljudi moraju govoriti, moraju davati svoja mišljenja, moraju izlaziti u javnost. Jer tek kad dajete različita mišljenja, to omogućava društvu da se razvija i da ide naprijed. Sad si rekao jednu stvar koja nas plaši, a ovo što si rekao je zaostavština neke korektne prošlosti ako se tiče nekog slobodnog mišljenja. U ovoj situaciji kada vidimo da imamo od političkih korektnosti do usuda društvenih mreža, do nekih preporuka koje se prave kao zakoni, koliko danas postoji sloboda mišljenja u svetu u kom živimo? Nikada se nije desilo da na svih 6 kontinenata imate potpunu kontrolu razmišljanja, ideja koje se plasiraju preko socijalnih mreža. Sa jedne strane, nikada je veće tehnološke mogućnosti za komunikaciju, a sa druge strane potpuna kontrola. Ja se mogu složiti da neke socijalni mediji kao što su Twitter ili Instagram ili YouTube, Facebook, web stranice i tako dalje, ako već pozivaju otvoreno na nasilje, na terorizam, da ih se zabrani, nikakav problem. Ali da neko zbog toga što daje različito mišljenje od narativa koji se namače, bez obzira što je to mišljenje možda zasnovano na nekim medicinskim analizama, studijama, da se briše zbog toga što se ne uklapa u priču, to je vrlo tužno. To se dešavalo prije još uvijek sa Severnom Korejom ili Kubom ili zemljama kao što su Irak, Libija, da nabraja dalje, ali na svih 6 kontinenata, od Australije, Novog Zelanda, do Kanade, Amerike, Zapadne Evrope, vrlo tužno. Je li se onda ova idealistička, utopijska priča pretvorila u jednu distopiju kada je budućnost sveta u pitanju? Nažalost jeste. Čini mi se da postoje ljudi koji, znate, kad imate ogromne novce, Sad, prema Forbesu, vidjeli ste, četvorca najbogatijih imaju 150 do 200 milijardi dolara. Imate Ilona Maska, imate Gatesa, imate Zuckerberga. Dakle, to su ogromne pare. Međutim, iznad njih su oni koji imaju puno više, jer oni štampaju novac. Koji su to? Malo pre sam govorio o piramidi moći i došao sam do pred sami vrh. A na samom vrhu, oni koji posjeduju ove najveće investicijske fondove, je 5 familija. Morgan, Rothschild, Rockefeller, Lehman i tako da. Dakle, oni su ti koji štampaju novac. Ne štampa Fed. Šta je Fed? Fed je jedna privatna firma koju su 1913. osnovali u Americi, prije svega privatne firme, ali ih je Kongres ozvaničio. Šta je Ruska centralna banka? Zvanično to je banka svih nacionalnih država koje su u Evropskoj uniji. Ali ko kontroliše taj novac? Kontrolišu najveći dioničari. A ko su oni? Oni koji su došli sa najvećim kapitalom. U slučaju evropskih banaka, to su prije svega privatne banke. Rothschild Barcelona, Rothschild Pariz, Rothschild Frankfurt i tako dalje. Dakle, oni odlučuju o štampanju novca, a onaj koji štampa novac odlučuje o svemu. Dobro. Kako se onda desi? Ali to stvarno hoću da pitam. I je li to usud medija? Da čak i kad nećeš, a to sam malo rekao i gospodinu Misovićicu koji je bio preoga, lako je nama s ovim unutrašnjim, nekog ko ćemo to i da skockamo, ali kako s onim što kažemo, pa mi se više ni o čemu ne pitamo. Ni ovako nekako u mikrokosmosu, ni na globalnoj situaciji. Kako neko napravi da zdravorazumski čovjek zna da ne treba da ratuje, da neće da drugog ubije, da neće da ima bolesne ljude. Kako onda oni naprave da nam se sve to desi protiv naše volje? Pa ja se ne slažem da mi ne možemo niti da odlučujemo, da se dešava mimo naše volje. Znate kako, mediji su vrlo moćni, normalno 80-90% ljudi i njihovog mišljenja zavisi od toga šta čuju na televiziji. Ali, mi sami odlučujemo o svojoj sudbini. Nama niko neće donijeti blagostanje. Da li danas odlučujemo sami o svojoj sudbini? Koliko je čovjek sposoban koji jedinke da odlučuje? Nama, oni koji već hiljadama godina vladaju čovečanstvom kroz kapital i tako dalje, oni nam neće donijeti blagostanje. Svako od nas mora da shvati da mora poći od sebe. Dobro. Dakle, u onom momentu kada se mi promijenimo, počinjemo da mijenjamo ljude oko nas. Naša civilizacija funkcionira na strahu. Na kakvom strahu? Strah, recimo najveći je strah od fizičke smrti, onda strah od gubitka posla, od gubitka kuće, auta, gubitka najbližih ljudi. Jeste, da, gubitka i tako dalje. Dakle, to su strahovi. U onom momentu kad shvatimo da mi nemamo samo naše fizičko tijelo koje jeste za jednokratnu upotrebu, već osim njega naš drugi entitet je duševno tijelo, naša duša. Znate kad kažem, boli me duša i tačno se ove duše nalazi. Naše fizičko tijelo štiti našu dušu. U trenutku smrti postajemo lakši za 21 gram. To nam je težina duše. A onda unutar duše ona štiti duh koji je kosmička, božanska iskra. Dakle, fizičko tijelo, jednokratna upotreba, 20, 60 ili 100 godina, duševno tijelo, duša, gotovo vječna. Ona prolazi kroz različita životna iskustva, kroz različite planete, zvijezdane konstelacije, galaksije, kosmose, nema samo jedan kosmos, ima bezbroj kosmosa. Bog je stvarajući bezbroj kosmosa omogućio da mu zbilja ne bude dosadno, nego da ima bezbroj tih iskustva. Ali rekao si jednom, kaže, da ne veruješ onu, Bog nas je stvorio po svojoj slici. Po svojoj slici, jeste. Pa obično ljudi kažu, danas je vladajuća priča u nauci kao mi smo jedini razvijeni oblik života u kosmosu, a Bog nas je stvorio na sliku svoju, pa ako je to stvarno istina, onda je Bog imao stvarno jako loš dan. Dobro, dobro. Ajde da vratimo samo negdje pred kraj i za kraj razgovora na ovu aktualnu situaciju. Šta sa ovim ratom? Često puta su te pitali kada će biti jedan vladar sveta, onda si rekao pa bilo ih je u 20. veku Amerika, u 19. veku i tako kroz vekove. Šta sa ovim ratom, ko dalje i ko kako? Ovaj rat je jedna katastrofa. Dakle, imate dva bratska naroda koji ratuju međusobno. Imate narode koji imaju istu vjeru, pravoslavci. Imate narode koji imaju dugogodišnju zajedničku istoriju. Od Kijevske Rusije prije 1100 godina pa do danas živjeli su u istim državama, veći dio tih godina i tako dalje. Međutim, zadnjih 8 godina od 2014. nažalost dolazi do razvoja biolaboratorija. Znate, to na jugu vaših granica, kada ste vi supersila i kad tako razmišljate, ne razmišljamo mi tako, ne razmišljamo ni Bosna, ni Srbija, ni Hrvatska na taj način. Što se tiče Bosne, šta nas briga, šta se u Bugarskoj radi, kakva oružja oni razvijaju. Rusija razmišlja malo drugačije. I oni tu nalaze opravdanje za rat. Međutim, po meni, ne može postojati opravdanje da mladi ljudi, a većina vojnika su mladi ljudi, od 18, 20, 25, 35 godina, da stradavaju i to hiljade i hiljade mladih ljudi, da ljudi ostaju bez kuća, bez domova, da dolazi do silovanja, a nažalost dolazi sa obje strane, da dolazi do egzekucija, vrlo tužno. Tako da volio bih da rat stane ovoga momenta. Nadao sam se da će stati do 9. maja, izgleda kakva je situacija, ušančit će se, taj će rat se odužiti, Ukrajina će postati mjesto gdje će Zapad liferovati svoje naoružanje, vojna industrija i njihove akcije će jako rasti. U zadnjih 8000 godina čovječanstvo je imalo 15000 ratova. To je u stvari naša prava istorija. Mi putem tih korporacija, u ovom slučaju vojno-industrijskog sektora, njima samo odgovaraju ratni sukobi. Na taj način zarađuju, na taj način profitiraju, nije ih briga za obične ljude. Nikako im ne odgovara blagostanje i da ljudi žive u miru. Samo da se dotaknemo ovoga, smatraš li da će bar ovaj ovde, naš Regionistan, ostati miran? Znate šta, kada rat dođe, onda vas on ne pita da li ćete se vi složiti s njim ili ne. Zato pitam, zato ja pitam. Oni jednostavno, vi se nađete u situaciji da morate da birate. Ili ste za ili ste protiv, nema trećeg rješenja. Međutim, ja mislim da hoće. Mislim da hoće da i Kosovo i Republika Srpska da će ipak ostati mirni. A rat nikome ništa dobro nije donio. I nadam se da će da prevladaju takva razmišljanja, mada drugo pitanje je da li će granice ostati iste. U ovom momentu sve uvijek izgleda, aha, ove će granice biti nepromjenjive. Pa kad se radite u doba hladnog rata, imali ste Varšavski pakt, vamo NATO, činilo se da će 1000 godina tako trajati. Kada je Njemačka počela da osvaja u Drugom svjetskom ratu, oni su govorili o 1000-godišnjem kraljevstvu i tako dalje. Granice se stalno mijenjaju, a pogotovo u područjima kao što je Balkan. U zadnjih 1000 godina toliko puta se granice mijenjale, na nasilan način, vrlo tužno, pogotovo kod nas koji imamo slučaj bratske narode koji govore istim jezikom ili sličnim jezikom, sve od Slovenije do Bugarske, ali kad vas parčaju, onda puno lakše vama vladaju. To nam se čini, ali nekako ako podvedemo pod ono znanje jednog deteta i 6. razreda, granice su tu da nas spajaju. Pa kad to budemo shvatili, onda nam možda neće ni biti toliko bitne. I sad sam se setio, a sad mi je otišla misao, hteo sam neko pitanje. Da, stalno pričamo. I psihijatar malo prije kaže pare, pa novac. A ono na što ti stalno svodiš tu pažnju jeste taj keš. Da sve to što nam se čini, da nam čini život lagodnim, i da nam nekako, da to sve brže prođe, nas uvodi u jedan sistem ne slobode, nego kontrole. Možemo s tim nekako, kontrola, sloboda, strah. Kako razmišljaš o tome i šta jeste tu, taj privid sloboda, u stvari veća kontrola nego od one što je bilo pre? Znate, kada imate keš, pa nema veze da li ste vlasnik restorana, frizerskog salona, da li ste vodič na nekoj lokaciji, vi s tim kešom, on vam daje neku slobodu. Vi možete da odlučujete šta ćete da radite, da li da odete na turističko putovanje, kupite kuću ili kupite buket ruža voljenoj osobi, a možda i ženi. Znate navicu, 8. mart. 80% su gledateljke. Pa one treba da dođu tamo na piramidu. Dobro. Međutim, kada se oduzme keš, onda nestaje taj privid slobode. Ako svi imamo neke račune, kao što recimo u Kini sada uvode, da postoje socijalni krediti, socijalni rejtinzi, što znači da koliko ste društveno prihvatljivi, toj komunističkoj partiji, toliko ćete imati. A ako niste prihvatljivi, bez obzira što se zaradili neki novac pa vam stoji u banci na računu, oni će vam reći gdje hoćete. Hoćete da putujete van Kine? Ne možete. Možda za 5 godina. Hoćete da kupite auto? Ne možete. Niste podobni i tako da. Dakle, ako nam se budu sve finansijske transakcije kontrolisale, jao se nama. Eto, tu smo došli kao i na početak našeg razgovora sa gospodinom Isojčićem. Treba naći sredinu. Ni tamo, ni tamo. Jer kažu stalno, evo sad Amerika, glavno ona je baš taj rušilački faktor, pa Kina i Rusija, a opet kažemo, a tamo Kina, kontrola ovde. Naći neku meru u životu i u nekim pravilima i nekim strategijama možda je izlaz za sve nas. Je li ovaj prostor ovde, ipak bez obzira na svu zaostavštinu prošlosti, da smo i zaostali i nismo u Evropi i nismo tako, i još uvek jedino mesto, ili barem neko mesto da vi i ja možemo ovako da pričamo na televiziji. Ja sam se preselio ovdje, to znači da jeste. Ove naše šume su zelenije nego one u Americi ili u Njemačkoj. Kod nas još uvijek ima hrane koja nije GMO, dakle genetski modifikovana. Kod nas još uvijek ponegdje ima potok koji... Pa kažu po preporukama da ne može tako se proizvodi ovdje kod nas. Pa, nažalost, ja... Recimo, u Hrvatskoj su zabranili da se koristi sjeme koje generacije malih poljoprivrednika proizvode. Dakle, mora se kupovati GMO sjeme. Hrvatska je članica EU, nažalost. Mislim da moramo voditi računa o sebi šta je naš interes, interes budućih generacija, a to je zdrava ishrana, to je zdrava netretirana voda, to je kuda se krećemo da nismo među 4 betonska zida, da smo što više u prirodi, harmoniji sa prirodom. To je da izbacimo stres iz svoga života. Iz stresa, dakle iz mentalne sfere, 80% bolesti. Počnem sa pritiskom, pa šećer, pa kardiovaskularna, pa respiratorna oboljenja. Zamislite svijet u kome, ako imate sekiraciju, stanete, opustite se, meditirate, nađete rješenje i uklonite stres. I još odemo na piramide, koliko smo odemo? Na piramide, pa... Piramide sa svojom dobrom energijom omogućavaju da brže uđemo u to stanje potpune opuštenosti. Ja ću da dođem. Izbacujemo onaj deo sa alkoholom za vikend. Ja idem na piramide. Mislim da ću tako na dugoročni period. Nešto smo ispričali. Dosta toga si rekao. Nismo čak ni zakačili jedan dobar deo onoga što znaš i o čemu pričaš, ali mislim da su naši gledaoci danas po ovom kišnom danu uživali u ovom razgovoru. Nismo pričali samo o leptirima i dugama, ali smo pričali o nečemu što možete da primenite i u svakodnevnu priču sa komšijama sledeći put. Sigurno ima nešto u tome da vas čini boljim i pametnijim. To nam je bila namera. Hvala puno. Odlično. Hvala vam. Imam jednu pesmu iz one Jugoslavije nije zemlja o kojoj ti razmišljaš kao nečemu što nije valjalo. Rekao si da je jedna od onih koja je mogla sama sa sobom i od sebe, što je jako bitno na ovom svetu kada svi žele nekako da te naprave zavisnim, pogotovo za ove manje zemlje. E iz te zemlje tada i Samora, nije iz Bosne, mada imam svoje omiljene grupe iz Bosne, ova mi je sa mora i ovo čak ni Jelena pesmu nije znala, ona je bila poslednja na albumu Piši mi grupe magazin. Ima i najmanje pregleda, ali nešto jasnog, pa šapni mi, pa tako, e pa ajte malo uz ovu kišu. E si naučila? A, je lepa. Lepa. Hvala puno.